Vielmals. Das Wort hat nun Herr Pizzola Tonino. Hvala gospodine predsjedavajući. Poštovana visoka predstavnice, prije svega zahvaljujem vam za 5 godina dobre suradnje uz želje za uspjehom u daljnjem radu. Europska unija je pokretanjem istočnog partnerstva 2009. težila poboljšanju odnosa sa zemljama s kojima dijeli snažne interese u energetici, dakle i sigurnosti, uz jačanje opće, multilateralne i regionalne suradnje. Preko sveobuhvatnih trgovinskih odnosa Europska unija htjela je ojačati svoj utjecaj. Zadnjih mjeseci svjedočimo događajima u ovim zemljama koji itekako utječu na te planove. Dok u Ukrajini traju pripreme za samit u Normandiji, prvi nakon 3 godine, ohrabruje prekid sukoba i razmjena zatvorenika. U Gruziji, nažalost, izbija novi val nestabilnosti zbog izostanka kompromisa oko izborne reforme. Izbori u Bjelorusiji kontinuirano ne zadovoljavaju međunarodne standarde. Oporba u ovom mandatu nema više zastupnike. U Moldaviji se nedavno raspala vladajuća koalicija. Dok prilike u Armeniji izgledaju stabilno, osim permanentnog konflikta s Azerbajdžanom, želim posebno naglasiti odnos Europske unije s Azerbajdžanom. Nedopustiv je izostanak reakcije dok razgovore službenika Europske unije objavljuju preko javnih medija, a vodstvo otvoreno istupa protiv Europske unije. Jasno je da nakon 10 godina od uspostave istočnog partnerstva geopolitički izazovi i političke okolnosti u ovim zemljama traže jače djelovanje Europske unije. Skori samit za vrijeme hrvatskog predsjedanja predstavlja izvrsnu priliku. Pozivam novu Komisiju na temeljito preispitivanje odnosa s našim istočnim susjedstvom u skladu s najavljenim geopolitičkim ambicijama. Hvala. Danke. Zu Wort gemeldet hat sich Herr Urmas-Paet. Dear colleagues, first I'd like also to thank Federica Mogherini for very good cooperation we have had here. Eastern Partnership must remain high on the agenda of the European Union.